Proteklih dana u medijima su se pojavile fotografije nove istočne tribine na stadionu Hrvatskog športskog kluba Zrinski, poznatijeg po nazivu Stadion pod Bijelim brijegom. Kultna tribina stajanje na koje su godinama boravili najvatreniji navijači mostarskog Zrinskog već je otišla u povijest. Popularni ultrasi posljednji put na već sad starom stajanju bili su u prosincu 2023. godine kada je u Mostaru gostovala ekipa Sarajeva. Početkom 2024. godine krenulo se sa rušenjem dotrajale istočne tribine, a nakon toga uslijedit će izgradnja potpuno nove, moderne tribine. Nakon što je u prethodnom periodu ušminkana zapadna tribina, zatim postavljen hibridni teren, u tijeku je izgradnja nove tribine na mjestu čuvenog stajanja. Nova istočna tribina stadiona pod Bijelim brijegom moći će ugostiti 5000 navijača, te će u potpunosti biti natkrivena, što će sasvim sigurno pridonijeti još većem broju gledatelja na domaćim utakmicama plemića. Stolice na tribini biti će crvene, bijele i crne boje. Sve tri boje označavaju boje kluba. Tribina će biti multifunkcionalna, tako da će se unutar tribine nalaziti raznorazni poslovni prostori i sadržaji za navijače. Novo stajanje biti će primaknuto uz sami rub terena, što do sada nije bio slučaj. Tribina bi trebala biti dovršena već do kraja 2024. godine, no službenog datuma dovršetka radova još nema. Inače, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je donijela odluku o raspodjeli sredstava prema kojoj će se za troškove izgradnje, odnosno rekonstrukcije ove tribine izdvojiti oko 750.000 eura.